Komemoracije u spomen na cijenjenog profesora emeritusa Zvonimira Šeparovića, bivšeg dekana Pravnog fakulteta sveučilišta u Zagrebu, potom i bivšeg rektora sveučilišta. Gospođo Šeparović, poštovani visoki uzvanici, danas ću govoriti kao rektor sveučilišta u Zagrebu na ovoj komemoraciji koja je s jedne strane i državna, ali je i prije svega sveučilišna, jer je po vlastitim riječima našeg rektora i uvaženog profesora emeritusa Zvonimira Šeparovića sveučilište bilo i ostalo njegova prva ljubav. Govorit ću prije svega kao rektor sveučilišta o onome što je sveučilištu značio taj rektor, bivši naš, i što je po njegovom mišljenju sveučilište značilo za Hrvatsku. A na kraju ću dodati i nekoliko osobnih sjećanja, s obzirom da smo, kao što sam lijepo rekao na ispraćaju, on me je smatrao prijateljem i to je za mene bila posebna čast. I u neku ruku bili smo i svoj taj, i moj pradjed i djed su bili iz Blata na Korčuli, kao što je on. Dakle, opraštam se ponovo od njega na ovoj komemoraciji u ime sveučilišta u Zagrebu, u ime svih njegovih sastavnica i htio bih reći još jedan put kao njegov poštovatelj koji je kao rektor, tek kao rektor uvidio koliko je on značio za sveučilište, za Hrvatsku i koliko je to sveučilište znalo za i značilo za našu domovinu Hrvatsku. Objavljena na diplomatskom pečatu stranica 178 i 179. Dakle, moj rodni otok Korčula kameni je brod kojim plovim već 93 godine. Ja na otoku, otok u meni. Prošli smo sve divote i strahote nevera i olura koje nisu nagnule ili savile njegove tri uspravnice s hrvatskim barjakom na vrhu. Poveo sam probranu ekipu prijatelja, sve redom mudrih i obrazovanih ljudi, dobronamjernih i etičkih, snažnih. Uvijek da dođemo, dođemo do glavnih tema, više slobode i veće pravde. Tu smo šerif Basijuni, Butros Butros Gali, Teodor Meron, Vladimir Ibler i ja. Poslije smo na istoj liniji stvorili veze s Helmutom Kolom i Alojsom Okom i kontakte s papom. Tako je davno i čvrsto trasiran moj put prema politici i diplomaciji. Bio sam ministar vanjskih poslova. Zato je potrebno samo poznavanje međunarodnog prava koje je u pitanju države jasno i jednostavno. Dva su uvjeta. Volja naroda, referendum od 90% za, i prihvatljive granice. A u raspadu nekog saveza unutarnje granice članica postaju državne granice avnojske, samostalnih država. 10. siječnja ove godine napustio nas je još jedan od profesora Pravnog fakulteta u Zagrebu, profesor emeritus, doktor znanosti Zvonimir Šeparović. Osvrnut ću se ovdje manje više na njegovu profesorsku karijeru, drugi će govoriti o drugim aspektima. Prije toga spomenut ću par natuknica iz njegove biografije. Profesor Šeparović rođen je 14. rujna 1928. godine u Blatu na Korčuli. Gimnaziju je pohađao u Dubrovniku i Splitu, gdje je maturirao 1947. studij prava, završio je na Pravnom fakultetu sveučilišta u Zagrebu 1953. Zanimljivo, za vrijeme studija bio je novinar u Studentskom listu i na Radio Zagrebu. Od 56. do 61. radio je kao sudac na Kotarskom sudu u Krapini te na okružnim sudovima u Karlovcu i Zagrebu. Od 61. je zaposlen na Pravnom fakultetu u Zagrebu. Iste te 1961. godine završio je znanstveni magistarski studij iz kazneno-pravnih znanosti s temom žrtva krivičnog djela, čime je zaorao duboku, produktivnu i, ja bih rekao, potrebnu brazdu viktimologije, znanosti o žrtvama kaznenih djela koje su u kaznenom pravu bile, budimo iskreni, zapostavljene, jer je ono tradicionalno bilo usmjereno na kazneno djelo,
počinitelja, odgovornost, krivnju, kaznu, pa i prava okrivljenika. Znanstvenikom i političarem, ali prije svega s velikim čovjekom. Čovjekom koji se u svom radu i življenju uvijek zauzimao za pravednost, za one čiji je glas nerijetko utihnut. Bio istinski domoljub koji je u ključnim trenucima stvaranja naše države na raspolaganju domovini stavio svoje znanje, iskustvo, neprestano radeći da Republika Hrvatska postane ravnopravna članica međunarodne zajednice. Obnašajući dužnost ministra pravosuđa u 6. vladi, inicirao je pokretanje tužbe Republike Hrvatske protiv Savezne Republike Jugoslavije, vodeći se načelom da nitko u ime žrtava ne može opraštati zločine.